Zato treba posebni naglasak dati na osiguranje likvidnosti jačanjem discipline u financijskom sustavu. Izuzetno je značajno da država osigura pravovremeno podmirenje svojih obveza i obveze javnih i državnih poduzeća. To bi posebno bi trebalo uskladiti obveze s realnim mogućnostima njihovog financiranja što zapravo zahtijeva dodatnu daljnju fiskalnu konsolidaciju. Eto, prije samo nekoliko minuta raspravljali smo o nalazu Državne revizije koja u svojim nalazima u pojedinim ministarstvima zapravo konstatira kako se stvaraju obveze koje se u tekućoj godini ne mogu plaćati pa se one prebacuju na sljedeće godine. Činjenica je da i 5 velikih državnih poduzeća, mi smo ovdje promatrali HEP, HAC, Hrvatske ceste, željeznice, INA-u, imaju sve veće dugove koji značajno utječu na likvidnost sustava. Tada smo procijenili prema nekim podacima da oni duguju oko milijardu kuna. Istina, u svom izvješću Vlada je to iznijela daleko manji podatak, a ministar Šuker jučer i još nešto manji. Međutim, simptomatično je da 4 velika državna poduzeća imaju veće obveze, iskazane obveze nego potraživanja što će dodatno zapravo utjecati na njihovo poslovanje. Za uredno održavanje sustava platnog prometa nužno je poduzeti rigorozne mjere za neplatiše jer oni zapravo generiraju nelikvidnost i utječu na one aktivne i sposobne. Posebno se to odnosi na državni proračun i na državna i javna poduzeća i institucije. Već sam rekla da smo mi 18. lipnja uputili u proceduru Prijedlog zakona o rokovima plaćanja obveza državnih i javnih poduzeća, državnog proračuna i drugih državnih institucija. Nalazi se prijedlog na dnevnom redu, istina još nije došao na raspravu. Nadamo se da će u ovoj godini ipak se o njemu raspraviti. Vlada je na predloženi zakon dala negativno mišljenje obrazlažući da je u tom smislu poduzela odgovarajuće i dostatne mjere, a stanje likvidnosti u sustavu to demantira, pa je potrebno činiti i dodatne radnje da se ublaži stanje i da se sanira postojeća situacija. To je bio motiv zašto smo mi izašli sa ovom interpelacijom. Na kraju te interpelacije mi zapravo ne utvrđujemo odgovornost niti Vlade niti pojedinih članova Vlade, nego želimo da Sabor o tome raspravi i donese određene zaključke. Mi predlažemo 6 takvih zaključaka, pa ću ih ja ovdje i pročitati. Prvo, da se zadužuje Vlada Republike Hrvatske da osigura podmirenje obveza onih iz državnog proračuna i drugih državnih institucija u roku od 30, a državnih i javnih poduzeća u roku od 60 dana. Sljedeće, zadužuje se Vlada Republike Hrvatske da obveže uprave u javnim i državnim poduzećima te odgovorne osobe u ministarstvima i drugim državnim institucijama da u slučaju nepodmirenja obveza u rokovima iz točke 1. ovih zaključaka sačini plan nagodbe s vjerovnicima i o tome izvijeste nadzorne odbore, odnosno Vladu Republike Hrvatske. 3. Zadužuje se Vlada Republike Hrvatske da obveže članove nadzornih odbora u državnim i javnim poduzećima da utvrde odgovornost uprava radi kašnjenja u podmirivanju obveza utvrđenih planom nagodbe s vjerovnicima i pokreću postupak njihovog razrješenja. Pod 4. Obvezuje se Vlada Republike Hrvatske da kvartalno analizira stanje likvidnosti državnih i javnih poduzeća, državnog proračuna i drugih državnih institucija i o tome izvijesti Hrvatski sabor. 5. Zadužuje se Ministarstvo financija, Porezna i Carinska uprava da ubrzaju postupke naplate dospjelih nenaplaćenih poreza, doprinosa i drugih javnih davanja. I 6. Obvezuje se Vlada Republike Hrvatske da u roku od 6 mjeseci izradi i Hrvatskom saboru uputi na raspravu i prihvaćanje Prijedlog zakona o financijskom poslovanju sukladno Direktivi 2000/35 Europskog parlamenta i Vijeća o borbi protiv kašnjenja u plaćanju u poslovnim transakcijama. I sada samo nekoliko rečenica o izvješću koje je dala Vlada povodom ove interpelacije. Vlada vrlo opširno
iznosi razloge, odnosno uzroke zašto ne bi trebalo prihvatiti navode iz ove interpelacije. Međutim, ona ne može negirati postojeće stanje u platnom sustavu. Vlada se poziva na globalnu financijsku krizu. Kaže da je došlo do narušavanja svjetskih financijskih tokova koje je pratio propast velikih i značajnih financijskih institucija. Međutim, to se ne odnosi na Republiku Hrvatsku. U Hrvatskoj ni jedna važnija ni banka ni financijska institucija nije zbog ovih razloga došla u probleme ili pak je došla do njihove propasti. Hrvatsku krizu nije uvjetovala kriza koja se prelila iz svijeta, nego je ona u samom sustavu političkom i gospodarskom koji je danas u Hrvatskoj. Još samo na jednu konstataciju koja je zapravo zabrinjavajuća. Vlada kaže, pozivajući se na broj insolventnih pravnih osoba, poziva se na činjenicu da je među njima i 16.051 insolventna pravna osoba koja zapošljava koja ima samo jednog zaposlenog. Mislim, nevjerojatno je da ona može se pozvati na takvu činjenicu i tada reći da to nije zabrinjavajuće, a istovremeno one čine 65% ukupnog iznosa nepodmirenih obveza. Pa to je zapravo problem, jer one ako nemaju veći broj zaposlenih imaju malu imovinu, a zapravo preko 50% su dužnici i narušavaju platni sustav. Vlada kaže da bi trebalo otvarati, odnosno da takve osobe zatvaraju jedno trgovačko društvo i onda otvaraju drugo trgovačko društvo, a obveze ostaju u trgovačkom društvu koje ode u likvidaciju ili stečaj. Pa mi postavljamo pitanje, ako Vlada zna za takvu situaciju, ako je to tako veliki broj koji je alarmantan, zašto ne predlaže određene izmjene zakona da se to ne može dopustiti? I na kraju Vlada iznosi dva prijedloga zapravo, ili nas informira da će doći do novog jedinstvenog uređenja sustava provedbe prisilne naplate i da će doći do novog jedinstvenog uređenja evidencije poslovnih udjela. Pa ako će to biti posljedica ove naše interpelacije, ipak smo nešto pokrenuli u ovoj državi. Hvala lijepo.